Vježbali su ovako jutros ispred Pazinskog spomen doma zajedno djeca, stariji i osobe s invaliditetom. Tu je znači puno djece osnovne škole, dječjog vrtića, zatim poludnevni boravak osobe s intelektualnim poteškoćama, poludnevni boravak projekt Crvenog križa i naši članovi. Svi su dan počeli vježbanjem, a potom nastavili pješačeći 6 km do mjesta Bani. Promoviralo se zdrav način života, a zdravlje je... Ne ležati doma bolestan, ne imati veliku temperaturu, vježbati na svježem zraku. Pa uvijek biti vani, boraviti na svježem zraku i biti jak i snažan. Da budemo puni energije, da ne budemo bolesni. U Pazinskom dnevnom boravku za starije osobe zdravlje održavaju i vježbajući 3 puta tjedno. To je dosta unaprijedilo znači, njihov kvalitetu, njihov zdravstvenog života, a vježbe su prilagođene starim osobama. To mi čini dobro, predobro. Samo noge valjda premalo hodam. Za hodanje i vježbanje danas su svi imali priliku. Lijepo mi je tu danas s vama. Zašto? Jer volim biti u društvu. Za osobe s invaliditetom druženje je samo jedno od dobrobiti bavljenja sportom. Ja govorim osobno iskustvo, pozitivno razmišljam. Ta neka aktivnost mi daje da sam zdravi. Svoj pohod zdravlja u Pazinskom društvu tjelesnih invalida nastavljaju i idućih dana. U četvrtak će u prirodi slušati predavanje o ljekovitom bilju, a u petak se natjecati u brišku litršetama. Sve je dio projekta za zdrav život koji pomažu županija, grad Pazin i okolne općine.